Antena. Draga djeco, dobar dan. A gdje ste vi bili kad je zadnji put Beyoncé pjevala iz mene? Govorit ćemo danas o važnim temama, o bolešćinama životinjskog porijekla koje opet zaposjedoše cijelu planetu. Pa poslušajmo. Ne pijem i ne jedem niš, po licu imam ospice, uplašen sam kao miš, sve je to od mišje groznice. Znojim se i imam tik, joj nešto mi se kvari zdravlje. Žena kaže da sam bik, a možda imam ludilo kravlje. Čelo mi već tinja, zatim se osipa, ona vrišti da sam svinja, to mora da je svinjska gripa. Danima već idem vrit i jecam ko Jeremija, i baš kad oporavim tijelo stigne nova epidemija. Čudnih bolesti sam sit i fibra mi je visoka. Baby popipaj mi čelo, koronavirus prijeti s istoka. Čelo, čelo, popipaj mi čelo, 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 popipaj mi čelo, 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 popipaj mi čelo, čelo. Stvari koje voliš. Antena.